Lijep pozdrav želim. Evo jedan mali trik kako lakše očistiti orahe. I s tim što se puno lakše čiste. I budu jezgra u cijelini. Znači cijela jezgra, jezgra se ne raspadne. Pa evo kako da to uradimo. Količinu oraha koju želimo očistiti stavimo u jednu šerpu. Nalijemo vode i stavimo na ringu. Kada voda provri, ovako treba da vrije minut, dva, onda je isključimo, sklonimo i pustimo da se ohladi. Ova sudopera je malo veća i pustim da se prohladi. Pa onoliko da ih mogu rukom uzeti, da nisu prevrući, da se zatim ih opet zabacim u neku posudu, ovako ovaj je malo veći pleh, pošto ovdje ima malo veća količina oraha i ponesem ih na čišćenje. Naravno očistim sudoperu i sada ću da ih očistim, evo da se vidi malo. Nisu se baš dobro ocijedili, ima malo vode. Znači, uvijek kad ih čistimo, čistimo ih ovako dužinski. Znači, na onaj vrh ih kuckamo da oni puknu dužinom tako da se lakše čiste i da brže pukne ovaj drvenasti dio. Ove opne što ostaju između jezgre, to ostavim, to je jako dobro za čaj i za krvne sudove. Od toga se može napraviti čaj. A kore od oraha su super za depilaciju. Pa eto, ko želi, može i njih da ostavi. Jako su dobre za depilaciju, napravi se smjesa za depiliranje od njih. A jezgre normalno ćemo ili jesti ili iskoristiti u kolače ili šta već. Ko od njih pravi? Evo ovdje se vidi. Ne znam da li se dobro vidi. Da, vidi se. Jezgra ostaje u cijelosti. Neka pukne na pola, ali većina bude u cijelosti. Što se tiče kore oraha, kako se pravi depilator, vrlo lako i jednostavno. Znači, ove kore osušimo, zapalimo i od preostalog pepela umutimo sa malo vode ili čaja ili šta ko voli, ja volim čaj, i dobili smo smjesu za depiliranje. Nakon toga depilatora dlačica će mnogo sporije rasti. A nakon nekoliko depilacija čak će ih prestati da rastu. Eto, uz ovo čišćenje oraha i jedan mali savjet. Predlog kako iskoristiti kore. Dok opne koristimo za čaj. Eto, nadam se da će nekom služiti. Da će koristiti. I svako dobro želim. Eto, ako vam se dopalo, možete pokomentarisati.